Dvistom Škorpije, ovdje imamo jednu prognozu za 13.3. do 19.3. i ja kad pogledam ove karte ne mogu vjerati kako je ovo predivno, znači definitivno će nam se ovo svidjeti. Ja sam isto Škorpion i odmah sam se naježi, a šta nas se ovdje sprema. Ali idem odmah povući karte, trebaju mi ove dvije glavne energije. Ajmo vid. Aha, tu smo znači. Idemo sa umjerenosti naopako, što znači da se ovdje lagano balansiramo, ali taj tjedan je kao da ćemo nešto izbaciti, nešto ćemo promijeniti. U našem životnom temelju ćemo nešto šikniti na stranu. Šta to znači? To može biti nekakav detalj, to može biti neka osoba, to može biti neka misao, neka situacija. Poanta je u tome da kad mi pogledamo ovu umjerenost, ovo je naš taj neki temelj, to je taj naš život, to je ta naša svakodnevna procedura. I ovo kao da je u zadnje doba preopterećeno. I sad u tom tjednu nešto se ovdje izbacuje, taj neki detaljčić. To će nas kao lagano dovesti u neki red. Kad pogledamo ovdje ovu kartu svita naopako, ovo mi priča kao da se zatvaramo na neki način. Mi smo ti koji će se izolirati od nečega, ali isto tako i pronaći nekakav prečac u nečemu. I sad vidimo ovaj opis. Znači, idemo sa kraljem pentakli na sredini, na njega se sve spaja i govori mi da ovdje postajemo dosta poslovnija osoba, dosta ozbiljnija. Također, ovo je pogotovo za one koji se bave nekim svojim poslom, koji imaju karijeru, koji imaju neke svoje odgovornosti. Šta god da se čini, mi smo ti koji ovdje u tom tjednu oblače to odijelo i stvarno smo totalno nastrojeni i ozbiljni povodom svih stvari koje moramo riješiti. Jer ne možemo ovdje zanemariti ovu šesticu kapova zajedno sa tom desetkom mačeva. Šestica kapova mi ovdje priča o komfortu. Osjećamo se zdravije, osjećamo se komfortnije povodom tog kralja pentakli i tog odijela. Ali ovo je u vezi nekakvih odgovornosti, ovo je u vezi nekih ambicija, nekih ciljeva, nekih štapova koje guramo u zadnje doba na svojim vlastitim leđima i ovo su svakodnevne procedure, znači definitivno je jako poslovno ovdje. Ovim priča o jednoj energiji gdje neko je malo nastrojeniji, bolje je u tom svom poslu. Također vidimo sa sedmicom pentakli kako ona tu palmu zaliva, dosta onako ima čak i osmijeh na licu i ta palma raste, ona daje plodove i taj kralj pentakli je usmjeren prema tome. Sa mađioničarom mi priča kao da ćete ovdje u tom tjednu imati sve moguće materijale pri ruci, znači ovdje vam ništa ne fali, ovdje ne samo da imate mentalnu jasnoću kako ćete stvari odraditi, ali imate taj talent, imate to samopouzdanje, imate tu volju neku za nešto stvoriti. Mađioničar je taj koji drži to u ruci i on će kreirati šta god da on zamisli. Zato je mađioničar koji od ničega stvara nešto. Pogledajmo sad ovdje ove okolnosti. Znači kad se ovdje priča o toj umjerenosti kako ona nešto šika na stranu, vidimo đavolicu i ona je naopako, što znači kao da ona izlazi sa samoga dna, ide prema vrhu. Ali đavolica je jako ograničavajuća energija, jako toksična, što znači da ovdje kao da odlazite od nekih toksičnih stvari, ograničavajućih stvari ili od neke mušice, nekog paterna, nešto što vas je limitiralo u tom kralju pentakli. E sad, što to znači? To znači da možda mijenjamo sa šesticom mačeva način kako ćemo raditi ove svoje poslove. Gledamo malo drugačiji smjer. Ovo može biti nekakva transformacija. Isto tako može i predstavljati da smo izolirani i onda kao da mijenjamo način kako reagiramo na svoju okolinu. I s tim da smo se odstavili u neku svoju izolaciju, kao da nas se puni ta neka energija, osjećamo se komfortnije, nemamo više toliko posla sa drugim stvarima, drugim ljudima, možemo se posvetiti ovom svom odjelu koje želimo obući na sebe i nešto činiti. Četvorka pentakli naopako zajedno sa tricom pentakli. Ovo je predivno jer mi govori kao da se otvarate. Otvarate se prema grupicama ljudi koje su vezane za vaš posao, vaše ambicije, vaše odgovornosti. Tako da ovdje više kao da u tom tjednu gledate više ono šta možete vi učiniti povodom suradnje sa nekim. Ovdje više ni ne gledate toliko
ajmo reći neke obiteljske svađe ili nešto u tom smislu, ne, totalno fokusirani na svoj posao, na svoju odgovornost, na ove štapove, šta god da to za svakog pojedinca ti štapovi predstavljaju. Ja ću ovdje povući jer jedino tako će vam i trigerat šta to točno znači, pogledajmo. Koji su ovo točno štapovi koje vi ovdje vučete na leđima? Svakom pojedincu je malo drugačije. Ali kad je pogledamo, trebali bi znati otprilike šta se to ovdje treba gurati rutinski u tom tjednu. Ovo je ovdje fenomenalno, stvarno smatram da je ovo predobar tjedan za otvorit se prema svom poslu, prema suradnji, prema produktivnosti pogotovo, kreaciji nekoj. Da, ovdje bi čak i mogli biti neki noviji rezultati od toga. Ajmo vidjeti. Pogledajmo. Odmah krećemo sa velikom arkanom, jednom od najpozitivnijih arkana. Sunce govori nam o toj volji, govori nam o toj energiji u vama, dosta vatreno raspoloženo za to kralja Pentakli, za taj svoj rad, tu produktivnost, tu rutinu koju mora gurat sa tom desetkom štapova. Ali ona ide prema definitivnom uspjehu, ona ovdje neće odustajati. S druge strane imamo devetku štapova koja ne odustaje, kao što sam rekao, odustajanje bi bilo od te blokade, od ovih štapova, da je ona naopako. Ali ona je prema gore, što znači da ona ima taj štap, da ona razbije, da se probije na drugu stranu. Probijanje se na drugu stranu i jesu ove planine ovdje, gdje mi nju kasnije vidimo kako ona izlazi na ovoj strani i tu je zadovoljna, tu meditira, tu je mirna, znači tu se nalazi u svojoj obećanoj zemlji. Planine predstavljaju izazov i neki cilj koji je ovdje to sunce prošlo. Tako da ovo je predivno, mislim da ćete ovdje definitivno ući u taj neki svoj drugi korak, u taj neki, na tu drugu stranu kroz koju se niste mogli probiti neko doba. Ajmo dalje. Petica kapova. Ona mi ovdje daje feeling kao da počinjete biti sve svjesniji i svjesniji da ima još dosta stvari u vašem životu, u vašem poslu, u ovim štapovima, u tim odgovornostima koje možete postići. Stvari koje niste do sad imali. Mislim da ste ovdje prema tim nekim gubicima dosta nastrojeni da se realizira nešto, da se nešto manifestira. S druge strane imamo kolo sreće naopako, ovdje je potpuno sve jasno, ovo nam priča o masivnoj promjeni. Govorim je o promjeni koja je jako vezana za vašu kontrolu nečega. I ovo mi ovako generalno, kad ja to sve spojim u jedan koš, daje feeling kao da u tom tjednu činite sve da bi počeli držati kontrolu nad stvarima, da ne bi propuštali, da ne bi propuštali neke manifestacije, neke rezultate, da ne bi propuštali pogotovo ovu energiju i tu nastrojenost koja se ovdje dešava. Ovdje vi jednostavno više ne želite gubitke i to je ta energija gdje vi jednostavno sve ove negativne stvari želite staviti pod svoju vlastitu kontrolu, ne želite više utjecaj iz vaše okoline ili nečeg drugog na vas, na ovo odijelo koje želite nosat svakodnevno, zalivat tu palmu, pokupit te plodove. Ovdje se potpuno mijenja način u vama i kako to kasnije zrači na vaše akcije i na vaš posao i na vaše rezultate. I zato taj mađioničar, kao što sam rekao, njemu je sve jasno, on sad ima sve pri ruci, on više nema ovdje ništa što bi on triba, ajmo reći, analizirat, on točno zna. Da, ovo je jako osobno čitanje, ovo je, ne bi uopće ni toliko puno spaja za druge ljude.
Možda neki pojedinci ovdje nešto žele promijeniti povodom svojih odnosa i možda se to tiče ovoga nekog izbacivanja, ovdje mijenjanja načina, pa se onda vi dovodite više iz te jedne energije odnosa prema energiji osobnoj, gdje vi oblačite to odijelo, idete sad u taj komfort posvetiti se ovim svojim obavezama. Ali opet se vraćamo na to da je to jedna osobna energija, gdje vi radite na sebi. Sedmica mačeva naopako mi ovdje predstavlja kao razotkrivanje neke energije, razotkrivanje nekih manipulacija ili laži, razotkrivanje materijala koje do sad nismo imali pri ruci ili imali smo pri ruci, ali nismo upotrijebili. Aha, šta ćemo sad sa tim? A sa druge strane imamo princezu kapova. Princeza kapova je kreativna. Ona definitivno ima neke svoje lude, fiksne, kreativne ideje. Za neke pojedince ovo također može čak i predstavljati da ste imali ovdje mogućnost pogurat neki materijal, neku ideju, neku informaciju koja bi mogla razviti vašu kreativnost i doći do nekih rezultata i sad ste vi ti koji kupe taj mač da bi radili sa njim nešto i to je mijenjanje ovoga vašeg načina kako funkcionirate. A za druge pojedince, ovo je moguće čak da se tiče dodatno još za neku osobu i ovo bi mi više govorilo kao da ovdje pronalazite neku informaciju, nešto sakriveno u vezi neke osobe, više na romantičnijem nivou, ali to je samo stvarno za neke pojedince, ovo je više onako minijaturna energija, za nju ima onako feeling kao da možda 20% zrači, ono, dok ova prije mi je baš ono naglašeno. Jer i dalje se vrtimo oko tog kralja pentakli na osobnoj razini. Ajmo dalje. Vitez pentakli naopako je energija koja je totalno opsjednuta, obsesivna sa svojim radom, sa svojom rutinom. Ona više ne vidi ništa drugo ispred sebe ni oko sebe, osim onoga na čemu ona želi raditi. I to ide kako može utjecati na njene odnose, tako da ja gledam da taj tjedan moguće je čak da će se ovdje neko osjećati u vašoj okolini kao da ga stavljate na stranu. Imate druge prioritete. Isto tako može i predstavljati za neke pojedince riskantnu investiciju. Želite se u nešto uložiti, unit se u nešto, investirati u nešto. Petica kapova, da, opet, ovo je drugi put. I onda bi više reka kao da ovdje imate potpuni fokus, usmjereni ste samo na to da ispravite neke svoje nedostatke u životu, pogotovo u financijama, u svom poslu, u svojim štapovima ovdje koji se trijaju gurat. Za druge pojedince ovo je investicija u nešto što nedostaje, kao neki još nešto tu fali i sad vi kao želite u to uložiti. Ajmo dalje. Dvica pentakli. Ona mi priča o odlukama nekim. Biramo neki smjer. Ovdje će biti sigurno odluke oko tih investicija. Možda niste 100% sigurni i trebate nešto perfektno ovdje odabrati. Možemo vidjeti da u tom čitanju stvarno imamo jako puno pentakli cijelo vrijeme. Oni se pogotovo vežu za naše rutine, naš posao, naše odgovornosti. Također ima osjećaj za prilagodbe. Ovdje kao da želite balansirati svoje resurse. Možda analizirate svoje resurse. Da li je to stvarno vezano za onu neku investiciju ili vašu odluku za taj fokus gdje ste usmjereni samo prema jednoj točci. Jer sa druge strane imamo četvorku štapova i naopako, znači to je točno ona energija što sam ima feeling za nju u prošlim kartama i sad nam se prikazala direktno. Znači u prošlim sam je napomenija čak i kad mi nije izbacilo kartu za to, ima sam feeling za nju i evo je sada tu. Znači, četvorka štapova naopako mi priča o konfliktima u kućanstvu, u odnosima, predstavlja mi o, ajmo reći, energiju konflikta sa nekim drugim ljudima među četiri zida, jer vi ovdje imate svoj smjer, vi imate svoj neki novi način.
Ne mora znači nužno da svi ovdje zbog toga imaju neke konflikte. Ovo može biti jednostavno neka raspravica ili također može predstavljati, kao što sam rekao, vaš fokus prema jednoj točici i kao da se malo diskonektate od svih. Vi ste više onako zatvoreni među svoja četiri zida i ne izlazite iz te neke svoje izolacije. Isto moram napomenuti da je mogućnost da imate ovdje neke svoje obiteljske članove koji recimo ovise o vašim resursima, ovise o vama na neki način. I sad kao da vi ne možete balansirati, kao da neko od vas nešto traži, ovisi o nečemu i vi bi sad sebe ili to nešto, taj neki resurs unijeli u nešto drugo ili možda čak i svoje vrijeme i onda kaže oni ovise o to nečem što vi njima više ne dajete. Možda ne dajete 100%, možda dajete samo 70% i onda je to opet. Ne mora biti nužno konflikt, ali ono kao malo je pikantnija promjena, nešto u tom smislu. Ajmo dalje. Trica mačeva naopako. Ludo. Jer ovdje se želite osvježiti, ovdje se regenerirate potpuno, mislim da se ovdje oporavljate na neki način, ovdje dolazite sebi. Mislim da izlazite iz nekog čudnog perioda. Ne bi rekao da je ovo period nekih emocionalnih bolova u smislu ajme ta osoba mene ne voli, joj šta ću ja jadan ili šta ću ja jadna, ne, mi ovdje pričamo o škorpionu, znači škorpion zna kako će se obračunati sa takvim emocijama, ovdje uopće ne radi se o tome, ali neke druge poteškoće koje bi predstavljale tricu mačeva prema gore, nešto se ovdje čisti. Bar vidim to u tim rezultatima. Da, ovdje imamo obišenu ženu, naopako, ona se više neće žrtvovati, ona neće žrtvovati sebe, svoje vrijeme, svoje resurse 100% u nešto ili u nekoga. Ovo je energija koja, kako bi rekao, ona želi raditi na svom miru, ona želi raditi na sebi, ona je ona dolazi u doba kada neće uopće promijeniti ovaj stav još dugo vremena. Tako da ona više ne gleda tuđu perspektivu uopće. Tuđa perspektiva je ne interesira. Ona ima samo svoju ideju, svoju viziju. Prema njoj se želi usmjeriti. Nema više žrtvovanja. I to je ono što je ovdje kao regenerirajuće za nju. Pogotovo to što se više ne žrtvuje za druge. Na kraljica mačeva. Top. Predivno. Kraljica mačeva je objektivna, ona je analizator. Kraljica mačeva točno zna šta želi, kako će. Ona ima svoj smjer i ona sa tim mačem se bori za taj smjer. Ona njeguje taj svoj smjer, ona njeguje tu svoju ideju. Ono što je ona izanalizirala, ona će se boriti za to do kraja. Ona također razbija sve blokade, ako treba sa nekim argumentirati, ona ga izbrusi odmah u startu, jer ima taj pravi argument sa kojim može doći ovdje. Legitiman argument. Ona se više ne da ograničavati i ona nije neko ko je tu samo da čisti, da pere i da kuva. Ona je neko ko ima svoj cilj. Jasan cilj. Znači, ona je objektivna, ona isto tako i zna kritizirat i sa tim kritiziranjem ona može i podesiti neku promjenu ili dati pravi argument. A sa druge strane imamo desetku kapova. Desetka kapova mi priča o postignuću teškog zadovoljstva, znači nešto se u njoj ovdje budi. Imali smo onu tricu mačeva koja se regenerira i onda ova desetka kapova mi više daje ono feeling kao da počinjete ići stvarno prema svom ispunjenju, prema svojim ciljevima koji bi vas trebali zadovoljiti čak i na emocionalnoj razini. Ovo je ispunjenje i uspjeh.
Ja ne kažem nužno da ćete ovu desetku kapova dobiti odmah u tom tjednu između 13.3. i 19.3. Ne, ne vatajte me za jezik. 13.3. i 19.3. su ove okolnosti koje mi tu vidimo, ali ti koraci kako se to dalje kasnije razvija nas dovode prema toj deseci kapova. Svako pojedinca malo drugačijim tempom, ali je poanta da se taj smjer napokon dešava, da smo ovdje na nekom križanju koje će nas usmjeriti tim putem prema deseci kapova. To je poanta. Tako da, škorpije moje predivne, meni je ovo vrh. Vjerujem da je i vama, naravno vidit ćemo i u sljedećim tjednim čitanjima šta će nam sve izbaciti, pošto od sad radim tjedna čitanja, bit će sve više i više materijala na kanalu. Tako da me možete komotno očekivati malo češće. Ali do tada želim vam sve najbolje, držite mi se, čuvajte mi se škorpije, samo jako, samo hrabro. Vidimo se!